Dobar dan i dobrodošli u još jedan Planet 3. U prvom dijelu emisije idemo na županijske teme i slavimo 10 godina od kad je Prirodoslovni muzej počeo upravljati Kaštelom Zrinski, dok u drugom dijelu slavimo sport i rekreaciju, idemo na Platak. Ostanite uz nas. Prošlo je već 10 godina od kad Prirodoslovni muzej Rijeka upravlja Kaštelom Zrinski u Brodu na Kupi. Tko nam više može reći i bolje o proslavi te velike godišnjice nego sama ravnateljica muzeja. S nama je gospođa Željka Modrić-Surina. Dobar vam dan. Dobar dan i vama. Evo, 10 godina upravljanja Kaštelom Zrinski je iza vas. U međuvremenu se dogodio i novi posao. Tako je. Evo, već 10 godina imamo priliku obavljati svoju muzejsku djelatnost u Kaštelu Zrinskih u Brodu na Kupi i to je bilo jedno neizmjerno bogato iskustvo u kojem smo mi kao muzealci jako puno naučili. Našli smo se u jednoj sasvim drugčijoj maloj sredini od onoga što smo bili naučeni. Dobili smo ogroman prostor koji je zapravo dvostruko veći od našeg prostora u kojem radimo u Rijeci. Dobili smo puno izazova, puno novih prijatelja i napravili smo tako i potpuno novi stalni postav. Kakav je to novi stalni postav? Što se tamo nalazi? Pa taj naš novi stalni postav, zapravo nov već 3 godine, otvorili smo ga isto tako za posjećivanje na ljeto prije 3 godine. To je stalni postav koji se zove Divljina s pogledom na more, a zapravo predstavlja prirodnu baštinu Gorskog kotara, posebno Kupske doline, koja je izložena u Kaštelu Zrinskih kada se šećete od njegovog prizemlja prema vrhu, kao da posjećujete zapravo prirodu Gorskog kotara od podzemlja Krškog, dakle od jedne špilje pa u Kupsku dolinu, i kako se penjete na prvi kad dolazite u zonu šume gdje posjećujete različite šumske zajednice kao da se penjete prema vrhu planine. Nakon toga prelazite na drugi kat gdje se nalaze izložene biljne i životinjske vrste i još mnoge druge teme iznad šumske granice, i nakon toga dolazite na nebo, odnosno hodate po oblacima gdje je prostor koji je namijenjen druženjima, manifestacijama i privremenim izložbama. U tom stalnom postavu ne predstavljamo isključivo prirodnu baštinu, već pokušavamo kod posjetitelja izmamiti nekakvu emotivnu reakciju, odnosno iznenaditi ih, priuštiti im nekakav senzorički doživljaj, priuštiti im nekakav novi uvid u prirodnu baštinu, nekakve pojave koje se u prirodi mogu uočiti, tako da oni mogu se i penjati po umjetnoj stijeni da bi otkrili neke skrivene eksponate, mogu ući i zaroniti u hladnu tišinu i dubinu naših gorskih ponikvi, znači mjesta na kojima se prikuplja hladan zrak i gdje vladaju zaista ekstremni, gotovo arktički ekološki uvjeti. Malo posjediti u takvom okolišu na ovim vrućinama možda je zanimljivo svima nama. Mogu iskusiti kako je to kad se vrijeme vrlo brzo mijenja u visokim planinama, mogu malo istražiti kako je to bilo u goranskim rudnicima. Dakle, ima svega i tog suživota čovjeka i prirode koji je zapravo rezultirao današnjem prirodnim bogatstvom Gorskog kotara. Da, Gorski kotar stvarno obiluje svime, tako da sigurno jedno lijepo iskustvo. U samom muzeju nalazi se interpretacijski centar Putovima Frankopana. Tako je. Onaj najautentičniji dio kaštela, samo prizemlje, pogotovo njegov hodnik koji je još uvijek popločan originalnim kamenim pločama sa originalnim kamenim dovracima, taj je dio posvećen povijesnoj i kulturnoj baštini samog kaštela, koji je inače zaštićeno kulturno dobro sam za sebe i izuzetno vrijedna građevina. I tu je Primorsko-goranska županija kroz projekt kulturno-turističke rute Putovima Frankopana, kroz koji smo mi uredili najveći dio stalnog postava, uredila taj interpretacijski centar koji zapravo nadopunjuje se sadržajima sa stalnim postavom, a dio tog interpretacijskog centra je i multifunkcionalna dvorana na samom vrhu Kaštela Zrinskih. U samom muzeju održavaju se i razne radionice, izložbe i druga događanja. Što vam je nešto što je u planu sad evo idućih par mjeseci? Pa mi inače nastojimo u Kaštelu Zrinskih ponuditi sav onaj program ili nekakav pandan tom programu, ovisno o tematici, kao što nudimo i u Rijeci našim sugrađanima ovdje. Tako da Goranima i Brojanima krajem 8. mjeseca ponudimo sudjelovanje u obilježavanju Međunarodne noći šišmiša.
Ta međunarodna noć šišmiša je stvarno zanimljiv događaj koji uvijek provedemo na neki malo drugčiji način, ali u svakom slučaju bavimo se zanimljivim bićima, to su šišmiši, jedini sisavci koji lete, izazivaju svakakve reakcije kod publike, mi se malo bolje upoznamo s njima i zatim izađemo sa uređajima koji spuštaju frekvenciju njihovog glasanja na onu frekvenciju koju mi možemo čuti sa bad detektorima i onda ih pokušavamo čuti u letu kako se glasaju oko nas i stvarno bude zanimljivo. Dakle, to je nešto što nas čeka krajem 8. mjeseca. Odlično. Kakve su brojke što se posjećenosti tiče zadnjih godina? Možda ako imate brojke iz zadnjih 10 godina bi bilo savršeno. Da, u tih 10 godina mi smo u biti gotovo pune 3 godine bili zatvoreni zbog preuređenja stalnog postava, što zbog pandemije koja je vladala. Tako da zapravo govorimo o 7 godina i u tih 7 godina smo imali gotovo 50.000 posjetitelja, nešto više od 48.000. Od toga je gotovo 30.000 ove posljednje 3 godine. Dakle, vidljiv je taj skok u posjećenosti. Mi imamo u Kaštelu Zrinskih oko 10.000 posjetitelja godišnje, a to nas posebno veseli jer se radi o malom goranskom mjestu sa svega nešto manje od 200 stanovnika u biti stalnih. Tako da nam je drago da možemo pomoći Brojanima da pokažu svoje mjesto i svoj kraj u najljepšem svjetlu. Tako da tih 48.000 posjetitelja je imalo priliku vidjeti 15 različitih privremenih izložbi uz oba dva stalna postava. Bilo je 650 grupnih posjeta. U tome organizirali smo više nekih 110 radionica različitih, što za djecu, što za odrasle. I imali smo različitih manifestacija, 65 u tih 10 godina, odnosno u tih 7 godina. Stvarno super brojke. Još uzmimo u obzir i da se Kupa par puta izlila, poplavila muzej. Tako da stvarno fantastične brojke. Ono što slijedi ovoga vikenda je proslava upravo te 10. godišnjice od kad ste u Kaštelu Zrinski. Što ste sve pripremili? Pa, program se prostire kroz 2 dana, kroz petak i kroz subotu. U petak u 10 sati ujutro počinjemo sa jednim kratkim pregledom toga što smo sve radili u ovih 10 godina i kakva su bila naša iskustva u radu u Brodu na Kupi, što smo sve naučili kroz tih 10 godina i što smo ostvarili. A zapravo jedno veliko finale tog našeg rada je i nagrada za najbolji stalni postav u Hrvatskoj koji smo dobili za stalni postav Divljina s pogledom na more i baš smo posebno zadovoljni jer smatramo da je ta jedna nagrada struke koja govori da je najbolji stalni postav prirodoslovne tematike smješten upravo u srcu, zelenom srcu naše županije u Kupskoj dolini, to nam je posebno drago. Dakle, kad se mi osvrnemo na naših 10 godina, nakon toga će naš osnivač, Primorsko-goranska županija, gospodin Petar Mamula, zamjenik župana, uputiti nekoliko riječi o tome kako naš osnivač vidi naš rad. Nakon toga gradonačelnica grada Delnica, gospođa Katarina Mihelčić i direktor turističke zajednice Gorskog Kotara, gospodin Petar Hrg, isto tako će reći nekoliko riječi o tome kako mi djelujemo u lokalnoj zajednici. I nakon stanke i osvježenja zapravo nastavljamo s tim najvažnijim za nas dijelom obilježavanja, a to je kratka panel rasprava o tome što sve možemo zajedno u sljedećih 10 godina, jer bismo voljeli u naše neke planove i vizije za rad u Kaštelu Zrinskih, u biti što je više moguće uključiti lokalne partnere i lokalnu zajednicu, da nekako zajednički nastupimo i zajednički razvijemo nove ideje i nove programe. U subotu imamo program koji traje od 10. jutro do 22 sata. Ulaz je besplatan za sve posjetitelje. U 11 sati je organizirana predstava Svoje glavi štapić koju izvodi teatar Reci show, a predstavu nam je omogućila Primorsko-goranska županija i sudjelovanje na njoj je potpuno besplatno, namijenjena je djeci uz pratnju roditelja. Od 18 do 22 sata imat ćemo glazbeni program, glazbenu večer, uz nastup našeg stalnog partnera DJ Svena iz Delnica. Prigodno piće dobrodošlice za sve naše posjetitelje. Odlično. Evo, stvarno ste kao i svih ovih godina pripremili i za ovaj vikend jako bogat program. Hvala vam puno što ste došli. Prvo čestitke na nagradi, a onda čestitke i na svemu što ste napravili ovih zadnjih 10 godina. Uživajte za vikend i hvala vam. Hvala vama. Evo, svi ste pozvani doći i posjetiti Kaštel Zrinskih ovoga vikenda. Svi detalji su na Facebook stranici Prirodoslovnog muzeja Rijeka. Za kraj županijskih tema vidjet ćemo što se sve to događalo u Primorsko-goranskoj županiji u zadnjih tjedan dana. Na ovome mjestu bi kroz 2 do 3 godine trebao niknuti novi vrtić u Njivicama.
Vjerujem da će sama gradnja započeti negdje krajem ovog mandata, dakle negdje na proljeće iduće godine, a onda koliko bude bilo potrebno izvođačima da ga izgrade i naravno da se riješi sve one proceduralne i formalne aktivnosti. Radilo se o državnom zemljištu za koje se općina Omišalj obratila državi pred godinu i pol dana, no pomaka nije bilo do zakona o upravljanju nekretninama i pokretninama u vlasništvu Republike Hrvatske. Posebno mi je drago da smo riješili prvi predmet od kada je država donijela zakonske odredbe da upravljanje imovinom prelazi na razinu županije i grada sjedišta županija. Prema najavama, ovo je tek prvi u nizu ovakvih slučajeva u kojima su prije svega jedinice lokalne samouprave iskazale interes za određenim nekretninama na svom području. Ali ti predmeti su državni gore u državu, u ministarstvu i nisu rješavani, tako da smo mi skupili 822 predmeta koje je država predala na postupanje Primorsko-goranskoj županiji. Drugim riječima, to što ste predali državi nije se dogodilo ništa, samo je stajalo u ormarima u državi dok nije stiglo u županiju. Vrijednost potpisanog ugovora, to je zemljišta, je 401.000 evra. Na mikrolokaciji Peharček. Upravo na toj lokaciji država je bila, sada već bila, nakon ovog potpisa ugovora, vlasnik zemljišta. Općina Omišalj ima u vlasništvu jedan drugi dio zemljišta, a ukupna kvadratura zemljišta na kojem će se vrtić graditi je oko 2500 kvadrata. Najbitniji je u konačnici rezultat, a to je novi vrtić. Radi se o vrtiću koji će obuhvaćati 4 odgojne skupine, 2 jasličke i 2 vrtičke, s tim da ćemo izgraditi još jedan dodatni prostor koji će u budućnosti zasigurno trebati s obzirom na natalitet na području općine Omišalj, ali će se do tada koristiti kao zajednički prostor za igru i za druženje. Jasno je i kome će primarno biti namijenjen vrtić na području Njivica. Prije svega za njivičku djecu, dakle za djecu s područja i sa prebivalištem na području mjesta Njivice, ali naravno bude li potrebe da i omišaljska djeca, ako ništa onda privremeno borave u tom vrtiću, bit će i tamo dobrodošla. Naime, vi znate da u Omišlju već funkcionira moderan i novi vrtić koji je prepun djece, a Njivice su konačno dočekale da i one dobiju dugo, dugo zasluženi vrtić. Sadašnji prostor, prema riječima načelnice, desecima godina je neadekvatan. Radi se o prostoru koji danas funkcionira u stambenoj zgradi. Stambenoj zgradi koja je u tuđem vlasništvu, dakle općina Omišalj zakupljuje taj prostor i iz godine u godinu se suočavamo sa vrlo velikim problemima prokišnjavanja ili nekim drugim problemima zbog kojih je boravak djece tamo nedovoljno siguran. Kako bi se sve riješilo u što skorijem roku, sada još preostaje izdavanje građevinske dozvole, postupak javne nabave te sama gradnja. Točni troškovi cijelog projekta još naravno nisu poznati s obzirom na situaciju na tržištu, kako rada, tako i materijala. Ja vjerujem da je otprilike vrijednost oko 3 milijuna eura. Financiranje smo u potpunosti osigurali u proračunu općine Omišalj. Vi znate da mi vrlo odgovorno gospodarimo svojim proračunom i naravno da su nam prioritetni projekti oni koji se tiču djece. Tako da nikad ne dolazi u pitanje hoće li općina Omišalj imati dovoljno vlastitih sredstava za financiranje, ali nećemo propustiti prijaviti se niti na nacionalne ili inozemne programe koji mogu pomoći u tom dijelu. Računaju dijelom i na pomoć županije, posebno u obliku opremanja vrtića, a župan je najavio kako će se općinama i gradovima ovakva zemljišta darivati, dok će kod privatnika biti riječ o zakupu ili prodaji. Zakon je predvidio da imamo prihode 20% županija koja radi posao, 20% općina ili grad na kojem se području nalazi ta nekretnina, odnosno to zemljište, i 60% država koja ne radi ništa. Tako da je to vrlo dobar zakon za Republiku Hrvatsku, ali baš ne bih rekao da je dobar zakon. O iznosima do 1 milijun eura mogu samostalno odlučivati gradska vijeća, odnosno županijske skupštine. Tako da i županija je država i po tom zakonu radi poslove u ime i za račun Republike Hrvatske. Pa evo, u ime i za račun Republike Hrvatske ću ja potpisati sa zadovoljstvom darovati zemljište mojoj dragoj Mireli Ahmetović. Predstavljeni su rezultati upisa učenika u prve razrede srednjih škola. U ljetnom upisnom roku upisano je ukupno 2738 učenika, 136 učenika više nego lani.
U ovoj novoj školskoj godini učenici su mogli birati 88 različitih obrazovnih programa, 6 gimnazijskih, 1 petogodišnji, 39 četverogodišnji, 32 trogodišnja, 5 umjetničkih, 5 programa za učenike sa teškoćama. Što se tiče popunjenosti škola Primorsko-goranske županije, ona iznosi ukupno 89%. 88% gimnazijski, 96% strukovni, četverogodišnji, petogodišnji, 84% trogodišnji, 70% umjetnički i 24% programi za učenike sa teškoćama. Prva sušačka hrvatska gimnazija je zbog velikog interesa umjesto prvotno 16 planiranih upisala 18 učenika u novi umjetnički program. Trenutno su u opremanju dvije baletne dvorane. Jedna je uskoro evo i završena, znači stigao je i baletni pod, poseban baletni pod, fleksibilni koji se sastoji od drvenih panela i vinilne obloge, kojim je posebno namijenjen za plesače. Ove godine popunili su sve ukupno 7 gimnazijskih razrednih odjela. 4 opće gimnazije, 1 jezične i 2 prirodoslovno-matematičke. Tako da nemamo što reći nego da smo u stvari zadovoljni sa cijelim ovim postupkom koji je iza nas. Odličnu popunjenost tradicionalno bilježi prva riječka hrvatska gimnazija. Mi imamo 2 opća, 2 jezična, 2 jezična i 1 sportski, oni su u cijelosti popunjeni, a ove godine smo započeli sa programom IB-a za prve i druge razrede, znači programom međunarodne mature na engleskom jeziku. I tu smo trenutno na 50%, upravo iz razloga što je to jedini program koji u županiji traži prag i koji traži dodatne provjere. Prva generacija maturanata međunarodnu maturu je završila uspješno. Oni su zapravo iznad prosjeka na razini cijelog svijeta jer se IB postoji doista u cijelom svijetu kao škola, što znači zaista smo ponosni na tu prvu generaciju maturanata gdje su 4 učenika ostvarili najbolji rezultat, a to je takozvana sedmica. Ove godine je i u ekonomskoj školi Mije Mirkovića otvoren gimnazijski smjer zbog sve većeg interesa za gimnazijske programe. Upisali smo evo 24 učenika koliko je predviđeno upisnom kvotom, a imali smo za prvi prioritet prijavljeno 211 učenika. Škola zadovoljava sve prostorne i kadrovske uvjete za gimnaziju, a tu su i 3 strukovna programa. Upisujemo ekonomiste, poslovne tajnike, upravne referente i popunjenosti 100% na ovom prvom popisnom roku. Elektroindustrijska i obrtnička škola također je popunila svoje upisne kvote. Mogu reći da je bio jako veliki broj prijava za sva zanimanja, recimo za tehničara za mehatroniku je bilo preko 200 prijava, a za ovo naše novo zanimanje, tehničar za informacijske tehnologije, oko 150. Zanimanje tehničar za informacijske tehnologije razvijan je kroz projekta RCK Karijera i ja. Svi ovi dakle, učenici koji su se upisali moći će se obrazovati na novim strojevima, na novoj opremi, u novim informatičkim kabinetima i laboratorijima, na primjer za automatiku, za elektroniku, robotiku itd. Pročelnica Stilin istaknula je kako je zbog novih programa ovo zapravo povijesna konferencija. Niti IB program od prvog razreda, niti plesač suvremenog plesa, niti klasičnog baleta, niti je u ekonomskoj bila opća gimnazija. Znači, mislim da smo svi zajedno ovim napornim i mukotrpnim radom uvođenja novih programa doista podigli kvalitetu srednjoškolskog obrazovanja u Primorsko-goranskoj županiji. A kvaliteta se podiže i brojnim infrastrukturnim ulaganjima. Ljeto je vrijeme praznika školskih, pa imamo dojam da škole ljeti ne rade. Što je potpuno krivi dojam jer županija je najintenzivnije se bavi školama upravo u ljetnom periodu, održavajući objekte školstva kojih ima negdje 200 krovova, da tako kažem. Imamo 30 srednjih, 38 i 4 učenička doma.
Za jesenski rok ostala su 402 slobodna mjesta u 22 srednje škole. Upisi počinju 19. kolovoza i traju 4 dana. Na redovnom preskolegiju u Županiji najavljena je županijska sjednica koja će se održati u četvrtak. Neke od točaka su energetska obnova Guvernerove palače u Rijeci, prijedlog programa javnih potreba u kulturi za 25. godinu, prijedlog izmjena javnih potreba u području tehničke kulture u Primorsko-goranskoj županiji za 2024. godinu, raspored sredstava za financiranje ulaganja i opremanje objekata što se odnosi na telasoterapiju Opatija i Insulu. Tu su još raspored sredstava za specijalizacije doktora medicine za dom zdravlja i nastavni zavod za javno zdravstvo, te koncesije na pomorskom dobru na Rabu, Krku i Kraljevici. Fondu za Gorski kotar za ovu godinu dodijeljeno je 930.000 eura, a u ovom trenutku na rasporedu druga raspodjela sredstava. Za općinu Mrkopalj za uređenje parkirališta u Mrkoplju 91.551 euro, općina Ravna Gora izgradnja nogostupa u Staroj Sušici 91.796 eura i općini Lokve za uređenje parking prostora i trga ispred društvenog kulturnog centra u vrijednosti 69.758 eura. Zamjenik župana dodao je kako je jutros došao sa ugodnih 16 stupnjeva u Gorskom kotaru na Riječkih 29, izvijestio je i o razvoju mreže sanjkališta. A danas govorimo o drugoj dodjeli sredstava i to općini Brod Moravice za projekt sanjkališta i tubinga u iznosu od 100.000 eura za pripreme radove podloge, nabave i montažu sanjkališta i tubinga te ostale opreme. Zavodu za hitnu medicinu raspoređeno je 122.000 eura. Radi se o sredstvima za dostupnu zdravstvenu zaštitu u Gorskom kotaru i na otocima. Iz tih sredstava zaposlena je i liječnica na Cresu, čime je postignut nadstandard. Zapošljavanjem ove liječnice mi smo napravili nadstandard, znači u njenom djelokrugu odrade sati mjesečnih, ona pokriva tim T2 u T1. Što se tiče ostatka sredstava, znači radi se za o njenoj plaći iz ove svote. S druge strane, financiramo iz ove svote i pripravnost. Radi se o prekovremenim satima koje Zavod za hitnu medicinsku pomoć mora imati za intervencije gdje ne postoji tim 1. Gdje oko 150% su skuplji od redovnih sati. Dio od spomenutih sredstava ide za stambeno zbrinjavanje medicinskog osoblja. Što se tiče sekundarne razine zdravstvene zaštite, lječilištu Veli Lošinj raspoređuje se 132.500 eura, jer je u prvih 5 mjeseci ove godine generiralo minus od oko 300.000 eura. Na manjak je utjecao, dakle, rast rashoda za zaposlene u odnosu na 2023. godinu do sada, već sa 38% su rashodi za zaposlenike rasli, što je ogroman postotak. E sad, s obzirom da oni od svibnja do rujna uglavnom imaju najveći postotak prihoda, onda se to obično iznivelira. Niveliranju, a i boljem poslovanju doprinijet će što je HZZO povećao broj kreveta s 12 na 30. Resorna pročelnica posebno je pohvalila rad. Hitna helikopterska služba koja je zaista u funkciji, negdje od kraja 3. pa do 1. 7. imali su 100 letova, čini mi se. Radili su samo dnevne letove, sada rade i noćne i rade zaista punom parom. Ne pokrivaju samo našu županiju, nego Istarsku i Ličko-senjsku i sjeverni dio Zadarske. Baza ove službe nalazi se na Krku, te može sletjeti na manje dostupna mjesta poput autocesta i igrališta. Naša hitna je prema toj helikopterskoj službi mogla, odnosno prema njihovoj mreži, mogla ugovoriti 5 novih timova, međutim nema kadra i nemaju nove timove, nego pokrivaju rad helikopterske službe sa postojećim kadrom, što je zaista za naglasiti. Nastavlja se ulagati u županiju kao kvalitetnu i autentičnu destinaciju te produženje turističke sezone. Danas upravo se objavljuje javni poziv za prijavu projekata promocije turizma i on ima za cilj podržati projekte i događanja koja uvelike doprinese turističkom pozicioniranju i jačanju identiteta županije, pritom vodeći računa o očuvanju prostora kao najvažnijeg resursa. Prijaviti se mogu jedinice lokalne samouprave, gradovi i općine, a iznos koji će se rasporediti je 150.000 eura. Evo, prihvatljive aktivnosti se uglavnom odnose na organizaciju turističkih manifestacija i projekata koje svojim ostvarenjem pridonose valorizaciji i promociji naše županije, te nabavu roba i usluga u funkciji organizacija prijavljenih projekata. Odobrena je 91.000 eura za sufinanciranje 36 programa i projekata udruga iz područja lovstva, te 10.000 eura gradu Cresu za uređenje poljskih puteva za očuvanje ovčarstva.
Potpisom na ugovor vrijedan skoro pola milijuna eura uspostavljena je nova brodska županijska linija Baška-Lopar-Baška. Međuotočna povezanost, povezanost s kopnom kao i uvođenje što više linija je želja svih nas, kazao je župan Zlatko Komadina. Linija Baška-Lopar-Baška je treća naša linija koju uspostavljamo. Cilj nam je povezati otoke međusobno i otoke sa kopnom, tako da naši i turisti, ali i stanovništvo domicilno ima mogućnost komunikacije međusobno. Linija, vrijednost njezina je oko 500.000 eura, financiraju zajednički 55% županija i ostalo daju Lopar i Baška. Tako da smo evo malo našim bodulima pomogli da daju manje. Baška je povijesno vezana uz more, a linija će sigurno biti na korist domicilnom stanovništvu i turistima. Trajektna linija koja je povezivala Bašku i Lopar ukinuta je još 2008. godine, kazao je načelnik općine Baška. Izuzetno me veseli i zahvaljujem županiji i općini Lopar što smo zajedničkim snagama uspjeli organizirati ovu liniju. Prvenstveno naravno na financijskim udjelima da smo se tu korektno dogovorili. Govoreći o rekonstrukciji luke Baška, Juranić ističe da je riječ o velikom investicijskom ciklusu sufinanciranom europskim sredstvima. Vrijednost prve dvije faze radova iznosila je 5,5 milijuna eura, dok je vrijednost treće faze gotovo 1,4 milijuna eura. Slijedi nam još samo četvrta faza koja, vjerujem, kreće u idućoj godini i onda će luka Baška imati dodatnih što nautičkih, što komunalnih vezova otprilike 250. Nova će brodska linija zasigurno poboljšati uvjete života na otocima domicilnom stanovništvu, kojemu je za svakodnevan život od iznimne važnosti i dobra povezanost i nakon sezone. Najviše me veseli to što i van sezone imamo jednostavnu liniju, gdje će onda domicilno stanovništvo moći dolaziti u Bašku iz Lopara i Bašćani u Lopar. Mi smo biti okrenuti jedni na druge, imamo tu u arhipelagu ta tri otoka, Sveti Grgur, Goli i Prvić, tu se srećemo stalno naši ribari, tako da je ovo sad mogućnost da i oni koji nisu ribari mogu doći u Bašku. Na ovoj će županijskoj liniji putnike prevoziti brod Baška tvrtke Explorer, koja je potpisivanjem ugovora dobila posao na razdoblje od 6 godina. Brod je dugačak 25 metara, širok je 6,5 metara, građen od željeza, ima 2 motora. I od Baške do Lopara treba nam otprilike sa svim popratnim pojavama, manovrama, jedno sat vremena. Koliko putnika može primiti? Putnika registrirani smo za 150 putnika. Linija je cjelogodišnja. Planirani vozni red je ponedjeljkom i petkom. U 7 sati ujutro će biti polazak iz Baške za Lopar, u 8 sati iz Lopara za Bašku, dakle ujutro u 9 smo tu i ponovo u 7 sati 30 minuta na večer, u 19.30 bismo 20.30 u Loparu i sat vremena nakon toga ponovo u Baške. Brod će ploviti jednom tjedno zimi, odnosno u izvansezonskom razdoblju bit će 2 linije tjedno. Povijesna linija između Crikvenice i Šila opet je u funkciji. Danas je potpisan ugovor s novim koncesionarom, te je tako nastavljena tradicija prijevoza u linijskom obalnom prometu. Prva trajektna linija na hrvatskom dijelu Jadrana zaplovila je 1959. godine i nakon što je ukinuta trajektna linija početkom 90. godina, ipak je nastavila evo do dana danas svoje prometovanje brzobrodska putnička linija Crikvenica-Šilo. Primorsko-goranska županija je prva uvela obalne linije međuotočke županijske linije, to je linija Šilo-Crikvenica, bila je već, ovo je nastavak, 248.000 eura na 6 godina, pola financira županija, javni nabava je provedena, domaći brodar je to dobio. Dosadašnjem koncesionaru istekao je ugovor, te su tako mještani i turisti ostali bez povezanosti od svibnja. Liniju subvencioniraju županija s 50%, a grad Crikvenica i općina Dobrinj s 25%. Pa linija baš nije rentabilna, to se vidjelo i po odazivu na natječaj, ali s druge strane imamo i neku društvenu odgovornost. Ja sam na pomorskom dobru, evo 37. godinu i poznajem kraj i Dobrinjštine, na kraju krajeva i koncesionar sam na jednom malom dijelu, isto tako i u Crikvenici. Cijene su ostale iste kao i kod dosadašnjeg koncesionara. Povratna karta je 7,75 eura, a jednokratno u jednom smjeru je 3,88. Djeca do 3 godine i penzići nam imaju besplatno, a svi oni sa osobnom kartom iz Dobrinjštine i grada Crikvenice imaju 50%. Nova brodska linija ima puno veću vrijednost od novčane.
Izgradnju mosta ta linija je praktički nestala, izgubila na važnosti. Ali danas mnogi naši žitelji rade u Crikvenici, idu obavljati svoje dnevne potrebe od tržnice. Zatim Crikvenica je puno bolje prometno povezana autobusima, pa koristi našim školarcima, studentima, tako da je vrlo bitna, a naravno je to jedan dodatni turistički adut. Ljeti veći broj turista koristi liniju, tako da čak 19 puta dnevno linija povezuje obalu i otok, a već prvog dana turisti su iskoristili blagodati ove linije. Do Crikvenice ideme, lebo mame tam znam ih, a ideme na obed do Crikvenice. Vožnja traje u prosjeku 10 minuta, ovisi kako nam je more. Brzina je negdje od 8, evo vozili ste danas i sa 18 milja jer je bonaca idealan dan. U svakom slučaju linija je brza, katamaran je mekan na moru, to je njegova velika prednost. Tako da i oni ljudi koji nisu baš vični moru ili se boje mora će ovaj transfer podnesti puno lakše. Tako da vam u povratku neće prisjesti ni ručak ni pivo, a samo u ekstremnim situacijama ova će linija biti u prekidu. Pa kad je jako jugo, kad je izrazito jaka bura, prije svega pričamo po zimi, mislim da ovim ljetnim mjesecima kad trebamo biti na usluzi turistima i građanstvu bi trebalo biti gotovo bez prekida. U manjem dijelu, ali ova linija pridonosi rasterećenju Krčkog mosta koji je u ljetnim mjesecima usko grlo sa svojim prilaznim cestama, a u slučaju nekakvog incidenta na mostu ova linija je jedina koja povezuje otok s kopnom. To je bila nekad glavna linija i vozio je trajekt brzi ovuda. Onda se krenulo Boš i Šnjeva dok nije bio most, ali mislim da ove linije dobro služe da rasterete priču i da ne mora se autima ići na Krk. Barem, ali samo moramo riješiti i kopnene razvoz. To bi trebalo što više da koristimo more. Cilj nam je što više povezivati otoke, da ljudi se nauče na komunikaciju, da siđu s ceste, da, kažem, da se vratimo moru. Znate i sami da naš Platak ima stoma i milijardu lica, a ono sportsko i ono vertikalno predstavit će nam naša današnja gošća. S nama je Roberta Dragičević iz Društva sportske rekreacije Kvarner. Dobar dan. Dobar dan i vama i svim gledateljima. Evo, zapravo su i sportsko i vertikalno lice Platka u sklopu projekta Sva lica Platka. Možeš mi za početak nešto više o samom projektu? Pa evo, mogu. Hvala na pitanju. Znači, projekt Sva lica Platka započeli smo točno prije 8 godina samo sa sportskim licem koje smo onda svaku godinu širili, nudili nešto novo. Neki godina smo malo mijenjali program i sadržaj, tako da evo ove godine, krajem kolovoza, na što smo već navikli naše sportaše i posjetioce, organiziramo 8. izdanje sportskog lica i 7. izdanje vertikalnog lica Platka. Spomenula si kolovoz i to krajem kolovoza. A zašto mi pričamo sada o tome? Zato što su u tijeku prijave već neko vrijeme, ali mogli bi ljudi i požuriti malo. Tako je. Evo, mi smo prijave za oba dva događaja, znači za sve sportske turnire i za sve utrke već otvorili. Svi detalji mogu se pogledati na našoj stranici. Sva povlaka lica povlakaplatka.eu. Također prijave za sportsko lice su na prijavnicama. Možete poslati e-mail na našoj Facebook stranici, Instagram stranici. Također, vertikalno lice je preko stranice Stotinka. Svi trkači i biciklisti znaju i znaju kako to pronaći. Evo, prijave stvarno dobro idu. Nekako smo prije godišnjih, u vrijeme godišnjih, ljudi se obično vole prijaviti da ne bude u zadnji čas, iako mi uvijek sa zadovoljstvom dočekamo i one koji se odluče pred sami kraj prijaviti, ukoliko naravno još ima mjesta. Da, to sam to manje htjela pitati. Je broj mjesta ograničen i ako je, na koliko? Pa ovako, za sportsko lice broj mjesta je ograničen iz razloga što za sve imamo po jedan teren i onda smo jednostavno ograničeni vremenom, a uvijek smo htjeli da ekipe koje dođu se i naigraju, da, znači, ne idemo isključivo na količinu, nego na kvalitetu, tako da su nam mali nogomet, košarka 3x3, odbojka na pjesku i bočanje ograničeni na 12 ekipa maksimalno, dok disc golf može primiti puno više ljudi jer je to ipak pojedinačan sport. I evo, za odbojku na pjesku već se radi lista čekanja, dok za druge sportove ima mjesta, ali evo, pomalo se pune. Što se tiče vertikalnog lica, tu je ograničen broj sudionika na 400 i evo, nadamo se da ćemo ove godine dostići taj broj, s time da bi tu naglasila da do 12.8.
svi koji se prijave, njima možemo garantirati bogati puni startni paket, da na vrijeme stignemo naravno sve naručiti, a nakon toga do samog dana, znači na sam dan utrke, ljudi se također mogu doći i prijaviti, ali evo, majica i takve stvari, ukoliko ostane, ćemo im osigurati, ako ne, evo, bez ljutnje. Pričali smo prije, majice su obavezne, bez majice ništa. Da, da, evo, ako nekog zanima, iako smo mi prošle godine postavili pitanje u našoj anketi koju obično šaljemo kako bi dobili nekakve povratne informacije od sudionika o zadovoljstvu, postavili smo pitanje je li baš majica neophodna i evo, samo na zadovoljstvo svih nismo je niti ove godine izbacili, ali evo, ovaj, čekaju ih i druga brojna iznenađenja ovaj, naših sponzora u samom startnom paketu. Spomenula si velik dio zapravo toga što će se raditi na sportskom licu Platka, a ovdje će biti i košarka. Tako je, znači sportsko lice Platka već godinama ide sa 5 turnira i jedino košarkaški turnir, osim seniorske konkurencije, evo, može se pohvaliti da je uključio i košarku u kolicima. To evo, imamo već dugogodišnju suradnju sa košarkom, sa košarkaškim klubom iz Kostrene i također organiziramo turnir za mlađe dobne kategorije kao turnir za sebe. Sva ova je treća godina za redom i stvarno se pokazao kao ovaj, jako dobar projekt u kojem onda i djeca ostanu na navijat, pokušaju čak i oni sudjelovati malo i prezentacijski, senzibilizirati ih prema košarci u kolicima, tako da stvarno ovaj jedan hvale vrijedan projekt. A što se vertikalnog lica Platka tiče, što se sve tamo nalazi, što će ljudi sve moći raditi? Vertikalno lice ove godine podrazumijeva 3 trail utrke i 2 biciklističke. Trail utrke smo dionice, odnosno staze, ostavili kao i prošle godine, ali da ne bi baš bilo skroz dosadno da slučajno neko ne bi dva puta ponovio istu ovaj stazu, odlučili smo obrnuti smjer, tako da ćemo reći iz drugog kuta svi natjecatelji moći proći prošlogodišnje staze. A ove godine smo nakon 3 godine kružne ili XCO utrke odlučili se vratiti opet na maraton format i to maraton format od 30 km kao jedan krug ili za one u stvarno dobroj formi 2 kruga, odnosno 60 km, tako da je ukupno, sve ukupno 5 različitih utrka. I ono što bi voljela naglasiti da po prvi puta ove godine mogu nastupati i električni bicikli. Znači oni će biti u konkurenciji, to je pilot projekt, svi će dobiti sportska priznanja i evo pozivamo ih da se uključe i to je čak bilo na upit evo naših sudionika koji su izrazili želju, a mi smo odlučili i njih uključiti. Odlično. Što se tiče samog vertikalnog lica Platka, tko na njemu može sudjelovati? Kome je namijenjeno? Pa vertikalno lice Platka je stvarno namijenjeno za sve uzraste. Evo, možda pogotovo najmanje imamo znači utrke na 8, 15 i 22 km. I stvarno evo i na 8 km su sudjelovala i djeca i obitelji. 15 i 22 km su možda nešto zahtjevnije, ali naravno uz samo prisustvo odrasle osobe ovaj, svi su pozvani. Također to je utrka na kojoj pojedinci povedu i svoje pse. Nama je to sasvim ok, dogod, evo, samo ne smete onim prvim trkačima ovaj, i svi su se do sad dobro slagali, pa se nadam da će tako i ostati. Kad smo kod pasa, organizirate nešto za ljude koji imaju pse i u 10. mjesecu? Tako je, znači već 3. godinu za redom u suradnji sa Koordinacijskom radnom skupinom za zaštitu životinja Primorsko-goranske županije organiziramo Kani Hike Lice Platka, odnosno planinarenje sa psima. To obično bude sredinom prema kraju 10. mjeseca. Organiziramo 2 planinarske ture koje imaju svoje vodiče, tako da ljudi koji ovaj, vole šetati sa svojim kućnim ljubimcima, ali možda ili nisu toliko odvažni ili ne poznaju nekakve puteve ili možda nemaju ekipu za planinarenje, voljeli bi upoznati, ispune prijavnicu. Broj prijava je također ograničen kako bi ipak, pošto se radi o većem broju ljudi i pasa, to bilo i sigurno i nekako ovaj, isto također kvalitetno odrađeno. Prošle godine smo imali rutu do vrha Radeševa i oko Malog Platka, te jednu preko Lasca i Guslice, znači uvijek duža i kraća, odnosno manje zahtjevna i više zahtjevna, ali svake godine također mijenjamo u slučaju da isti ljudi dođu da im pokažemo druga brda oko Platka. Da baš volite mijenjati neke stvari u programu, ono, tako da nikome nije dosadno. Pogotovo ne nam.
Otkud uopće zapravo ideja za samim vertikalnim i sportskim licem Platka? Pa mi smo sa idejom u biti započeli 2017. godine. Jedno ljeto kad je Platak se, što se tiče infrastrukture, počeo razvijati. Prvenstveno Društvo sportske rekreacije Kvarner je okupljao odbojkaše i tamo je postojao teren za odbojku na pjesku, a kako ljeti naravno svi iz dvorane se prebace na pjesak, razmišljali smo kako bi bilo zgodno napraviti turnir, ali eto, onda se tamo našao i teren za košarku, i teren za nogomet, i teren za boćanje, pa evo smo odlučili sve objediniti i jednostavno nakon tog prvog projekta, drugi projekt ono, na Platku, jednostavno to je outdoor, odnosno sportsko-rekreativni centar koji je sama priča se nastavila na nekakve utrke, bilo biciklističke, bilo ovaj trkače, to je općenito centar za cijelu obitelj, tako da nama je u interesu da svi tu dođu, tu sad imamo znači i roštiljna mjesta, tako da ne znam, mame, tate igraju, oni povedu obitelji, prijatelje koje tijekom dana roštiljaju. Na kraju, evo, stvarno najuspješnijima su osigurane i nagrade. Moramo se zahvaliti evo i Jadran Galanskom i INI koji nas stvarno dugo godina podržavaju i svim onim ostalima koji osiguravaju i naravno vrijedne nagrade. Super. Spomenula si Društvo sportske rekreacije Kvarner. Što sve radite kao društvo? Pa evo, osim ovo nam je možda najveći projekt, znači sva lica Platka. Osim toga, prije 3 godine započeli smo i organizaciju jednodnevnih manifestacija za djecu. Prva je održana u Kostreni pod nazivom Kakao i to evo sad već nekako početak 5. mjeseca se stabilizirao kao datum. A onda smo taj projekt razvili u Magični šešir koji smo već 2 godine organizirali u Čavlima i evo 7.9. mogu jedno svih pozvati po prvi puta u Mošćeničkoj Dragi. Znači to je projekt za djecu od, ajmo reći, vrtićke i školske dobi koji dođu sa obiteljima, sportske, edukativne, zabavne, kreativne radionice na kojima oni, ajmo reći, sprobaju neke stvari koje možda ovako tijekom godine neke nove vještine, neke nove zanimljivosti koje inače mogu prakticirati sa prijateljima ili možda dobe izraze neki interes za nekom aktivnosti koju bi htjeli tijekom godine konzumirati. Tako da evo to, da bavimo se već 11. godinu za redom, organiziramo i odbojkaški dvoranski turnir, jer evo kako sam spomenula, od tuda je sve nekako počelo. To je isto u 10. mjesecu u sportskoj dvorani na Čavlima. Imamo mješovitu konkurenciju, znači odbojkaški klasičan turnir sa 24 ekipe. I ove godine ćemo pokrenuti sportski program za djecu vrtića Čavle, pa evo, svi su dobrodošli 9. mjeseca se upisati i u taj program. Odlično. Gdje se može doći do samog Društva sportske rekreacije Kvarner? Pa osim na mailu dsr.kvarner@gmail.com, svi u biti naši projekti su za sad još uvijek na stranici od Svalica Platka, kako nam je to glavni, pa svi ostali programi se mogu naći pod partnerski projekti, ali evo, kako nešto raste, tako nadamo se da ćemo napraviti i zasebne informacije, kako bi, to jest zasebne web stranice, kako im bi informacije bile preglednije. Tako da evo, sad nam prvo slijede Svalica Platka, znači standardno na parkingu Platka 24.8. a ispod Velikog doma na Livadi 25.8. Odlično. Toliko toga radite, toliko ljudi pokrivate, sve dobne skupine, sve živo, tako da ne znam, želim da se što bolje pripremite i što bolje odmorite kako biste uspjeli sve to izorganizirati. Hvala ti puno što si nam došla. Hvala i vama. Evo, ja se u biti ovim putem još zahvaljujem i svim volonterima, s obzirom da stvarno za sve to organizirati nam velik broj ljudi svake godine pomaže i u biti bez njih to ne bi ni mogli. Tako da evo, znaju oni koji su i ovim putem svima jedno veliko hvala. Super, hvala i tebi što si nam došla. Hvala i vama. Evo, dakle, 24. i 25. kolovoza Platak, sportsko i vertikalno lice Platka. Svi ste pozvani. Detalji su na webu Svalica Platka, na Facebooku Svalica Platka. I hvala vam puno što ste i danas bili i uz Planet 3. Doviđenja.